I nadalje, posebno ću se osvrnuti, pošto sam ja poznat u medijima kao Stevo primitivac, kao Stevo ovakav ili onakav, i ja ću sa ovog mjesta pozdraviti sve naše sugrađane, naše velike prijatelje, hrvatske Rome, od kojih se je netko našao uvrijeđen, ali ovako kažem, Vijeće romske nacionalne manjine Međimurske županije na Sabor i Vladu RH, saborski zastupnik Stevo Culej: „Štovani gospodine saborski zastupniče Stevo Culej, molim vas da se zauzmete i poduzmete sve mjere sukladno vašim ovlastima oko preispitivanja raznih prijava i osnovanim sumnjama, a u svezi sa nalazima i mišljenjima Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa gospodina našega zastupnika Veljka Kajtazija.“ Tu ima još tekst koji se dole navodi, ali osvrnut ću se i na odluku. Dakle, ovo je došlo jutros na mene, a bilo je takvih prijava i prije, i ponukan takvim prijavama ja sam imao svoju određenu reakciju koja je kasnije ispala kao nacionalna mržnja i nekakav sukob koji uopće ne stoji, jer moji najveći prijatelji su nacionalne manjine. Kaže ovako: „Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa utvrdilo je taran, pokreće se postupak za odlučivanje o sukobu interesa u odnosu na dužnosnika Veljka Kajtazija, zastupnika u Hrvatskome saboru. Druga točka, poziva se dužnosnik Veljko Kajtazi da u roku od 15 dana od dana primitka ove odluke dostavi povjerenstvu očitovanje na navode iz obrazloženja ove odluke. Nadalje, povjerenstvo je zaprimljene neanonimne prijave ocijenilo osnovanim i vjerodostojnim, te i sadržaja neanonimnih prijava i ostali prikupljenih podataka steklo saznanja da bi se u konkretnom slučaju moglo raditi o sukobu interesa itd. pa nalaže temeljem odredbe članka 39. traži se od dužnosnika Veljka Kajtazija da se očituje svim navodima iz ovog obrazloženja itd. itd. Znači, ovo je kila i 300 grama, ove dokumenti teže, toliko su naveli ovi koji su postali, plus ova njihova zamolba. Ja ću ovo ovdje uručiti gospođi predsjednici za Povjerenstvo o odlučivanju sukoba interesa u njihovo ime, u ime svih Roma. Isto tako, htio bih potaknuti povjerenstvo da preispita ovih 5 milijuna i 180 tisuća kuna, da li je namjenski i transparentno utrošeno prema onim predstavnicima nacionalnih manjina koji su primili te novce na svoje račune. Pa isto tako mogu samo obećati drugim nacionalnim manjinama koje nisu sudjelovale u podjeli ovoga novca, imat ćete više sreće možda u ovome mandatu ako bude pravde. Hvala vam.